Ekipa Njemačke akademije za film i televiziju u Dubrovniku je s fotografom Stjepom Brborom snimala studentski dokumentarni film. No između ostalih lokacija, dio snimanja Golišavih fotografija odradili su u crkvi Svetog Ignacija, što je izazvalo burne reakcije. Sa jednim površnim pristupom sam ja izašao u prvi plan, makar ja sam jedan od sudionika u tom projektu, znači pozvan sam da sudjelujem kao fotograf. Znači nisam organizator, ni to moja ideja, jednostavno, evo, ja sam jedini dostupan, pa onda prozivaju mene. Inače, kažem, samo sam dio tog projekta i ništa više. Njemci kao Njemci došli su sa hrpom papira i hrpom dozvola. Ja osobno stvarno ne znam da li su oni direktno pitali biskupiju, ali sam svjedok da smo imali puno usmenih dozvola, znači za zidine, za ostale lokacije. Što se tiče crkve, pretpostavljam da su se rukovodili, tamo nije bio nitko, nije bilo nikakvih zabrana, ljudi, turisti ulaze, izlaze, fotografiraju, neki su obučeni ovako ili onako, tako da su ti ljudi pomislili da je to okej. Možda su čak imali dozvolu, ne znam. No dozvola za snimanje u crkvi nije izdana, a iz Dubrovačke biskupije osuđuju ovakav čin. Dubrovačka biskupija nije dala nikakvu dozvolu, niti je bila uopće upoznata s ovom akcijom, a kako je sami aktori nazivaju i gerilskom akcijom i oskvrnućem, onda je razumljivo da je to odrađeno bez ikakve dozvole, nego nasilno. Dubrovačka biskupija je šokirana s ovim što se dogodilo i oštro osuđuje ovaj događaj i zbog toga će poduzeti sve pravne akcije da u cilju zaštite i uklanjanja sablazne koje se dogodile. No Brbora ističe kako ovo nije prvi put da su u crkvi Svetog Ignacija snimljene obnažene fotografije, već da je jedan francuski autor prije točno 10 godina snimio slične fotografije. Ovo je prvi put da je Dubrovačka biskupija s tim upoznata. Mi nismo bili upoznati s tim ranije, očito se radilo isto na jedan način bez traženja nikakve dozvole, jedno je kako bi oni nazvali gerilskoj akciji. O cijeloj situaciji grad se oglasio priopćenjem u kojem ističu da je krajem prošle godine grad Dubrovnik pristupio izradi prijedloga pravilnika o snimanju na javnim površinama i prostorima. Oštro osuđujemo neprimjereno fotografiranje u vjerskim objektima. Poštujući umjetničke slobode i slobode izražavanja, držimo neprihvatljivim da se u pojedinim slučajevima iste pokušavaju materializirati vrijeđanjem drugog i drugačijeg. Kada je u pitanju filmska TV produkcija i proizvodnja srodnih sadržaja, nepostojanje gradskih odluka koje će jasno definirati način korištenja javnim površinama i gradskim prostorima, odavno smo prepoznali kao problem. Zbog toga smo pristupili izradi akta kojim ćemo postaviti jasna pravila ponašanja osiguravajući dignitet grada kao mjesta iznimne povijesne baštine, grada slobode i međusobnog uvažavanja. Iz biskupije poručuju kako kanonsko pravo nalaže da nakon ovakve teške uvrede počinjene u crkvenom prostoru, ta crkva više ne smije biti u funkciji bogoslužja, dok se ne učini određena zadovoljština. Zato je Dubrovački biskup odredio da sutra u 17 sati će biti klanjanje u crkvi Svetog Ignacije u Dubrovniku, a nakon tog klanjanja će biti sveta misa, a nakon svete mise će se crkva ponovno blagosloviti kako bi se na taj način mogla vratiti u bogoslužje. Isto tako Dubrovački biskup je odredio da nakon novoga crkve u našoj biskupiji ne mogu biti otvorene ako ne bude unutra netko koji je čuvar, odnosno nadzor koji će paziti da ljudi koji unutra ulaze čuvaju dostojanstvo tog prostora. Ostaje za vidjeti hoće li organizatori i akteri spornog snimanja pravno odgovarati, a biskupija i grad će poduzeti sve mjere kako se ovakvo nešto ne bi ponovilo.